Dakle, vi u sustavu europskih fondova zadnjih mjesec dana imate ozbiljne probleme. Sustav e-fondovi preko kojeg se podnose izvješća ne radi, jer su 29.12. ga išli zaključati kad su shvatili da se uvodi euro. 29.12. su skužili da uvode euro, jel, 1.1. Dakle, ljudi ne mogu izvješće podnositi, ne idu im isplate, a pri kraju smo financijskog perioda, dakle, one prvih 7 godina koje smo imali. Druga stvar, natječaj vam se mijenjaju tokom, već kad je natječaj otvoren i kad ljudi već podnose svoju dokumentaciju, oni mijenjaju uvjete natječaja. I to ogromnih natječaja gdje se radi o subvencijama od 50 miliona nadalje, jel, po pojedinim firmama. Pa dakle, pa to je potpuno, kako da kažem, tamo je potpuni kaos. Ali to neće promijeniti se zamjenom ove ministrice, to se može samo promijeniti promjenom vlade, jer je evidentno da vlada u ključnim stvarima, obnova, korištenje EU fondova, gospodarska politika, industrijska politika koju niti nemamo, nema zapravo nikakav smjer. Jedino što rade jest da mitigiraju trenutne posljedice neke krize, a time vrlo često se uvode u spiralu još veće krize. Evidentno je da nema, pa dakle, mi smo zbilje dobronamjerno to predlagali kao opozicija, pa mi smo im govorili, kao što im uvijek kažemo, pa dajte vi taj amandman, dajte vi taj prijedlog, jel, ako hoćete da to bude, nije problem, jel? Međutim, on je to uporno odbijao. Uporno su odbijali uvesti sustav dinamičke javne nabave koji bi omogućio da stvorimo pool, bazen tvrtki koje će kontinuirano raditi na obnovi. Pa gledajte, realno, mi trebamo tvrtke, ne samo iz Hrvatske da rade na obnovi, pa nama treba pola Europe biti uključeno u obnovu da bi mi mogli zapravo efikasno raditi tu obnovu. Međutim, neće vam jedna tvrtka izvana doći, vi raspišete natječaj za jednu zgradicu. Ali ako vi stavite u pool 5000 kuća, ako stavite značajan broj zgrada, onda će se javiti i velike tvrtke i onda će oni imati i računicu raditi po nešto nižoj cijeni. A? Plenković se dosjetio, pazite, da on propisuje cijene svaki par mjeseci u inflaciji. Vi ćete propisivati cijene građevinskih radova na period od 6 mjeseci. Pa to je smiješno, pa normalno da mu se niko ne javlja ili da nema dovoljno zainteresiranih. A i onako imamo podkapacitiran građevinski sektor.